ja ću sada otvoriti knjigu Golo do Weiss na stranici 435. Evo, 435. Dakle, 400, gdje se izvinjavam, dakle, 400, ono bi bilo makedonski, ako bi kazao slovenski, rekao bi 400, ako bi kazalo, dakle, a hrvatski, rekao bi 400, i ako bi rekao, Bože ne da, dakle, srpski, ili bosanski, kazao bi također, ja mislim, 400 ili ne znam, dakle, možda bi kazao nešto drugo, ali to je priča za lingviste. Ja nisam lingvista, ima neko iz nekih zemalja koji se zove ministar lingvista, ali to je druga priča. Evo, sada da pročitam ovo, vidiš, šta bi bilo potrebno, na primjer, ja ću sada čitati riječ po riječ dijalog između Ahmed El Hasana i Abbas Alika. Kako bi ovaj sistem koji bi trebao da bude, dakle, nakon ovog, nakon bi se ovaj sustav koji sad postoji, koji je nepovoljan sustav za mnogo ljudi, jer neki imaju više, neki imaju manje i neki imaju previše da bi drugi imali manje i manje. I svakako, na primjer, imam je rekao, na primjer, na početku, dakle, sredstvo izmjenjivanja bi bila, dakle, zlato i srebro, i nakon toga, kad bi to bilo stabilizirano, onda bi to bilo, dakle, kako se kaže, barter, dakle, ja ti dajem nešto u zamjenu za nešto drugo, ili, na primjer, neko ti daje pšenicu, ti mu daješ meso, i, na primjer, neko ti daje obuku i drugi ti daje krug. Dakle, svaki dobije ono što treba. I u tom smislu, dakle, Abbas Ali kaže, to bi svakako, ako bi do ovog izmenjivanja došlo, onda bi zlato postajalo, dakle, ne bi imalo više smisla imati ni zlato. Dakle. I Ahmed El Hasan je rekao da zlato u nekom smislu bit će vrednije nešto kao prah, u stvari, i da bi bila zemlja je prepojena sa jeftinim zakladima, i svakako, kako se kaže, dakle, ovi resursi nemaju nikakvu vrijednost, u stvari, i oni koji su sinovi Adama to prepoznaju. Dakle, svakako ljudi, kada pričamo na primjer o slovenačkoj literaturi, imamo čovjeka, dakle, koji možda znate, možda ga ne znate. Ovo je bio slovenački poeta, zvao se Srećko Kosovel. I on je otvoreno, on je napisao pjesmu Konz 5, dakle Konz 5, prije Prvog svjetskog rata, ili nakon, ili između. On je baš objasnio ovo po poetičkom, u par redova. On je rekao, dakle, zlato je đubre i đubre je zlato. Dakle, obrnuto je. Dakle, svakako, neko koji ima njivu da baci đubre na njivu, baš ne treba zlatu, jer u onom trenutku kada želi da baci fertilizer na njivu, on treba đubre. Dakle, on ne treba zlato. I to je nekim ljudima jasno, ali nekim ljudima i nije. Dakle, neki ljudi imaju ovaj mentalni sustav gdje bi oni baš imali ove hrpe zlata, i onda kad imaju ove hrpe zlata, oni gledaju, dakle, zašto imam ja hrpe zlata i ne znam šta ja sa ovim hrpama zlata, šta da napravim, zašto ja nisam sretan? I ne shvaćaju, dakle, da bi čovjek bio sretan, on treba nešto da radi. I svakako, neko ko radi sa zemljom, čovjeku je kristalno jasno da u povoljnom vremenu on treba đubre da ga baci na njivu, da poraste bilje i da uzraste nešto i da on ima oplodnju i da postavi stvari na svoje mjesto. Srećko Kosovel. Konz Z.
Melankolična harmonika. Sezona kupanja. Modre munje. Cipele broj 40. Istra umire. Europa umire. Sport, gospodarstvo, politika. Japan protiv Rusije. Nova kultura. Nova kultura, čovječanstvo. Nova politika, čovječanstvo. Nova umjetnost za čovjeka. Europi se bliži smrtni čas. Dajte joj posljednju pomast s H2SO4. Čas žalosti. Zavjesa je otkrila novi svijet.